Dobrodošli natrag. Jutros je u Hrvatskoj potvrđen još jedan slučaj zaraze koronavirusom. Sada ukupno imamo 11 pacijenata u Hrvatskoj koji su zaraženi tim virusom. Jučer je također proglašeno stanje opasnosti od epidemije. Međutim, onaj prvi i konkretan učinak koji već imamo ili ćemo ga imati u vrlo skoro vrijeme je onaj na državnu blagajnu. Stoga je moj sljedeći gost Ljubo Jurčić, predsjednik Društva hrvatskih ekonomista. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Što možemo očekivati od koronavirusa kada je u pitanju hrvatsko gospodarstvo i hrvatski proračun? Pa ono što se tiče čisto ekonomski, ništa dobro. Što se tiče politički, ima i dobrih strana. Recimo, ništa dobro to znači da će se smanjiti kretanje ljudi, a budući da Hrvatska je dosta ovisna o kretanju ljudi, to je još o turizmu, ako ovo potraje, onda će to imati negativan utjecaj na prihod od turizma, kako poslodavaca, tako i državnog proračuna. Tako da ako bi turizam nama ove godine pao negdje oko 10%, što se nadam da neće, to bi gledajući jednostavno, govorim pojednostavno da možemo pratiti tu neku računicu, to bi bilo oko milijardu eura manje na deviznom računu Hrvatske, to bi nam tekuću bilancu koja pokazuje odnose sa inozemstvom gurnulo u deficit, poslije toga bi se povećao deficit ili bi ušli u deficit u državnom proračunu i sve posljedice toga koje slijede, recimo državni proračun se donesu se rashodi za 2020. godinu, predviđuju se prihodi, a sad će prihodi biti manji zbog prihoda od turizma i popratnih prihoda koji slijede tome, pa bi prihodi proračuna bili manji. Tako da bi na makroekonomskoj razini imali dva povećana deficita. To kad gledamo makroekonomske. Inače, kad idemo na niži stupnjeve dolje, onda gledamo koliko će pogoditi koju djelatnost, u ovom slučaju turizam, koju drugu djelatnost od industrije. Ako idemo još na nižu razinu, onda gledamo koja će to biti poduzeća koja bi mogla biti pogođena. Ona koja ovisi o turizmu s jedne strane, s druge strane i ona koja nisu turistička, ali su vezani u proizvodnim lancima sa Kinom s jedne strane i s druge strane sa Italijom, eventualno gdje je najjača sad epidemija u Europi. Malo s Njemačkom ne toliko bitno jer Njemci to dosta za sad dobro kontroliraju. Ukratko, pravu procjenu razvoja situacije što se tiče Kine već možemo polako procjenjivati. Što se tiče Europe, bit će ključan ožujak ovaj mjesec. U Europi tek trebamo pustiti još 3-4 tjedna da isplivaju svi ti virusi koji neko nosi, a koji se do sad još nisu pokazali, onda bi mogli procjenjivati širinu epidemije i koga sve zapravo i regionalno i industrijski pogađaju. Da će ključan biti upravo ožujak, dao je naslutiti i jučer ministar financija Zdravko Marić. Poslušajmo sada njegovu izjavu. On je govorio o tome koji su trenutni učinci na državnu blagajnu. Znači, prva dva mjeseca za sada i po pitanju izdanih računa i po pitanju punjenja proračuna, sve je, ja bih rekao, na tragu i naših očekivanja. Međutim, mi smo napravili jednu dublju analizu, a to je da smo uzeli u obzir onda i iznose i broj fiskaliziranih računa i poglavito se fokusirali na ovaj zadnji tjedan veljače, odnosno ove protekle dane nakon što je detektiran prvi slučaj pozitivnog pacijenta na koronavirus i usporedili te brojke sa onim prije tjednom. Dakle, iz tih brojki se vidi, dakle, unatoč tome na razini ukupnih računa blagi porast 0,6% i nešto preko 1% u smislu izdanih vrijednosti računa, međutim ono što je važno je da u pojedinim djelatnostima, a tu su prije svega trgovina na malo i poglavito turizam, imamo zabilježeni i pad i broja izdanih i vrijednosti samih računa. Konkretno u turizmu govorimo o stopama pada od oko 7%, odnosno vrijednost računa oko 10%. Ovo je jedna ozbiljna situacija koja treba na ozbiljan način, ali trezven pristupiti. Dakle, oprez i sve ovi elementi, ja bih rekao hladnokrvnosti koje se između ostalog u najvećoj mjeri i pokazuje i nas koji smo u ovom dijelu što se tiče izvršne vlasti i stožera i vas medija, ja bih rekao i građana, mislim da se svi poprilično odgovorno ponašamo u ovoj nastaviti dalje. Ja bih rekao, dakle, upravo taj oprez koji svi skupa smo itekako svjesni i naravno gledamo i te ukupne gospodarske podatke i pokazatelje. Planirali smo i proračun i neke određene stvari ove godine, ali ono što prije svega u ovom trenutku treba apostrofirati, dakle, su ove brojke koje sam i danas rekao. Dakle, vidljivi su do sada već efekti, međutim, koliko će oni u potpunosti i koliko će oni ukupno biti iznositi, to je u ovom trenutku zaista teško reći.
Čuli smo dakle ministra Marića, znači 7% u turizmu, 10% ukupno na račune povezane s tim. Je li to sada zabrinjavajuće? Ne, nije zabrinjavajuće. Apsolutno. Sjetimo se prošle godine kad nije bilo koronavirusa, pa smo procjenjivali prije ljeta, negdje u ovim mjesecima, da je sezona sporija nego prethodne godine, da nećemo ostvariti rezultate kao 2018. To se naravno nadoknadilo u 6., 7. i 8. mjesecu. Ali ako 7% pad izvuči puno, ako gledamo da godina ima 12 mjeseci, a sve se bilance rade na godinu dana, to nije izgubljena jedna dvanaestina. Nije izgubljena jedan mjesec, nego od jedne dvanaestine u ovom prometu izgubljeno je 7%. Sad kad imate 7% od jedne dvanaestine, to je ispod 1% ukupno gledati 12. To je jedno. Uvijek trebamo gledati tehnologiju neke proizvodnje, u slučaju da tako kažem tehnologiju širenja virusa i psihologiju ponašanja ljudi. Sad recimo mi možemo sad računati da sad stane virus, a neće stati zbog Europe, Amerike, tek tamo outbreak ispada, pokazuju se to, i sad će trebati mjesec dana, ne 14 dana, nego mjesec dana imate nositelja virusa koji nije bolestan, koji ga međuvremenu prenese na nekog drugog, tako da treba tu proći jedno 2-3 ciklusa od 2 tjedna da i plus kakav nivo zdravstvene zaštite, tako da trebamo gledati taj mjesec dana i ljudima treba, po meni, u psihologiji ponašanja potrošača i čovjeka, barem mjesec dana sigurno situacije da se ništa ne događa, nego da virus taj nestaje. Tako da mislim da će uskoro biti de facto podbačaj i onda možemo tek ciljati ovi prvi svibanj, ono, ako tamo ima neki praznik, ne znam kod ove godine paše to. I de facto bi trebali imati čitavi svibanj čist od korone i da su svi građani sigurni i onda se može čak pojaviti efekt opruge. A efekt opruge je da su zapravo ljudi bili u ovom razdoblju stisnuti, već su mislimo odustajali od putovanja i turizma, a u peti mjesec ako se potvori da je Europa i Hrvatska čista, onda će se dođe do tog, mi kažemo, efekta opruge, da može čak biti i veći turizam nego što bi u normalnosti situacije bio 6., 7., 8. mjesec, pogotovo i 9. mjesec. Tako da je rano još uvijek govoriti. Inače, kad govorimo ukupno o svijetu, to zapravo ništa nije neobičajeno, samo je neobičajeno to što je zdravstvena tehnologija na puno većem nivou, da su komunikacije de facto savršene. Vi danas znate, ako se dogodi bilo koji zaražen na jednom kraju svijeta, isti čas se to sazna na drugom kraju svijeta, ali kad se to sve gleda u ukupnosti od 7 milijardi ljudi ili u Kini 1.300.000.000 ljudi, da je 90.000 ljudi zaraženo, to zapravo u tim postocima apsolutno nisu zanimljivi veliki postoci. Naravno, teško onome kojeg pojedinačno osobno pogodi, teško onome koje pogodi u njegovom biznisu, onda ima u djelatnosti, u regiji i tako dalje. Ali kad gledamo ukupno svjetsku ekonomiju, pa i našu, proporcionalno tome, u svijetu se procjenjuje da redovito zbog epidemija se gubi potencijalni dohodak koji bi mogao biti, ali ne ostvari se zbog različite epidemija, negdje oko 500-600 milijardi dolara, odnosno u odnosu na 85.000 milijardi koji svijet proizvodi godišnje, to je negdje oko 0,6% ili 7%. E sad kad to procjenjujete, teško je razdvojiti što je pad dohotka zbog epidemije, a što je pad dohotka zbog tisuće drugih faktora koji inače utječe na cikličko kretanje ekonomije. Ovo je sad ta tehnologija, informatika je digla malo, da tako kažem, malo veliku uzbunu, što je dobra uzbuna. A ono što sam na početku rekao da je ova epidemija, ona je već sada pandemija, ima u puno zemalja, ima, nije po brojnosti, puno je da ovi koji zastupaju jedan totalno liberalan pristup i totalnu globalizaciju bez nacionalne države, sad vidimo što znači kad dogodi se ovo nešto, da ipak nacionalna država i u fazi globalizacije ima svoje funkcije gdje svojim građanima mora osigurati dovoljno hrane, dovoljno energije i dovoljno lijekova. Ako bi se sad dalje o tome, pa evo sad se postavlja pitanje koliko vredi Imunološki zavod u Hrvatskoj. Da li onoliko koliko ono ostvaruje profit ili ono koliko bi on bio rješenje u ovakvim i sličnim situacijama. To su te
strateške industrije koje se ne procjenjuje isključivo mikroekonomski sa profitom, nego se procjenjuje kao energija, recimo. Energija se ne proizvodi onoliko, nije njezina cijena onoliko koliko ona košta u proizvodnji, nego se procjenjuje koliko će se proizvodnje izgubiti ako energije nema. Recimo, u Hrvatskoj je prosjek negdje 3-4% da koriste energiju u svojoj proizvodnji. Ali ako te energije nema, onda se izgubi 100% u tom vremenu te proizvodnje. Tako isto su ove epidemije, pandemije, hrana, energija i druge strateške stvari. Zato ovo će možda biti pozitivno na političare i kreatore ekonomske politike da razmisle, da se vrati na razmišljanje kako organizirati državu da je spremna za ne daj Bože situacije. Ali to ima točno sistematiziran pristup kako se to radi, koji se i u Hrvatskoj nažalost izgubio. To je ono što ste na početku govorili, da ima politički, da postoji dobar efekt koronavirusa. Da. Na to ste mislili. Rasvijetli nam onu situaciju, nije uvijek sve savršeno, nije dobro, to su i strateške zalihe i nešto drugo, ali vi morate na svom teritoriju, a nama je Bog dao tako dobru teritoriju površinu Hrvatske, da mi većinu svojih nasušnih potreba možemo zadovoljiti. Neki luksuzni i ovi, ok, ako može, to ćemo izvesti uvoz trgovati, ali vi u ovakvim situacijama može se zatvoriti granica, spašavati ono što spasiti možete, ali zapravo posljedica spašavanja od tih negativnih efekata koje dolaze izvana kao što je pandemija i ovo što bi se u krajnjem slučaju moglo dogoditi, postavlja se pitanje kako ćete prehraniti, kako ćete održavati vaše društvo, pa onda drugi korak vašu industriju, da to ne bi bio neki negativna spirala propadanja države i društva i tako dalje. A za tu situaciju pametne države imaju organiziranu strukturu gospodarstva, a u toj strukturi imate dio koji se smatra strateški, koji ne podliježe isključivo profitabilnom pristupu. Tržišnim pristupu, da. Dobro, a vratimo se mi malo na turizam. Ovo što ste spominjali, efekt opruge, mi se čini kao neko optimistično viđenje kako bi to na sve na kraju moglo završiti. Naravno, nadamo se da će tako i biti. Međutim, u ovom trenutku činjenično imamo smanjene bookinge, imamo otkazivanje kongresa, ljudi manje putuju, pa samim time već koliko je otkazano turističkih putovanja sa istoka, sada evo imamo i unutar Europe. Spomenuli ste, znači, da bi negdje na kraju, kad se to sve zbroji, neka ta granica bila od 10%. Pa to je lako pamtiti, zato sam rekao to milijardu, ali da, oko 10. Od 10% da bi se osjetio neki utjecaj. Sve ispod toga da, je oni još će se utjeciti prije, samo taj 10% nas baca u minus. Znači, 10% je 1 milijarda. A da vratim se na početak. Znači, mi imamo trgovinu sa svijetom koja je od 2012. je bila nula i kasnije je pozitivna. Pozitivna je bila 300-500 miliona, u jednom trenutku možda i milijardu. I to nas drži tu stabilnost, zbog čega mi nismo Grčka. Kad neko kaže Hrvatska je Grčka, to su gluposti. Mi nismo Grčka ni po računima. E sad, mi smo tu, počela se potrošnja u Hrvatskoj rasti i sad se počeo rasti uvoz, koji je uvoz puno veći nego izvoz, duplo veći. Nama isti postotak rasta uvoza, znači duplo veći uvoz nego izvoz. U takvoj situaciji. I tako da imamo tu pogoršanje u toj trgovini sa inozemstvom na računu. Sada to će se smanjiti, taj suficit, prema recimo 100-200 miliona. I sada ako bude od turizma 1 milijarda manja, mi smo u deficitu. Da. A taj deficit se onda prenosi na sve deficite, i privatne i državne. E sad, ta 1 milijarda znači manja potrošnja u ukupnu Hrvatskoj, koji spada u osobnu potrošnju, potrošnja turista spada u osobnu potrošnju, to je znači manja 1 milijarda ili 7 milijardi manje u osobnu potrošnju. Ako ti 7 milijardi kuna, sad govorim o kunama, negdje 2-3 milijarde završi u proračunu, mi ćemo imati u minusu proračunu 2-3 milijarde, koji nas iz nekog uravnoteženog ili blagog ili dozvoljenog deficita nas baca onda baš u onaj deficit koji ne bi bio dobar. Može li si Hrvatska priuštiti povećanje deficita, ne samo u smislu ovoga što ministar Marić godinama nastoji ga smanjiti, i to je neka politika koju država provodi, nego i u smislu recimo uvođenja eura? Pa sada politika, to je sasvim druga priča, ja apsolutno nisam ne podržava način na koji uvodi Hrvatska pristupa euro. Oni su postavili euro kao sveto rješenje pismu, da tako kažem, i na tehničke uvjete stvaraju da stvorimo nominalne uvjete za uvođenje eura. Jedan tio uvjeta je da smanjimo javni dug. A smanjivanje javnog duga znači smanjivanje javne potrošnje. Ako smanjite javnu potrošnju, onda zapravo smanjujete razvoj neke države. A zapravo to je jedan potpuno negativan pristup. Moj pozitivan
pristup da ako i treba da povećamo malo javnu potrošnju koja će narednih godina povećati naš bruto domaći proizvod i tako da javni dug smanjujemo kroz povećanje domaće proizvodnje, a neko smanjenje domaće potrošnje. Jer bez potrošnje nema ni proizvodnje. E sad, da poveća, a opet s druge strane povećanje potrošnje, ako uvozite stranu robu za tu potrošnju, to je onda duplo negativno. A ako imate javni dug gdje ćete stvoriti uvjete da povećate domaću proizvodnju, makar prošle godine povećali javni dug, vi ćete narednih godina povećanom proizvodnjom platiti taj dug i smanjiti još deficit. Znači, mi imamo potpuno negativan pristup uvođenju eura, to je se postavilo kao nediskutabilno pitanje. Ja jesam za euro, ali sam za euro da Hrvatsku vede u onom trenutku kad uvođenje eura bude imalo pozitivni efekt na Hrvatsku. U ovom trenutku apsolutno ne. Mi bi u ovom trenutku uvođenje eura danas ili za 2 ili za 5 godina zacementirali Hrvatsku na dnu Europe. A to se vrlo lako može dokazati. Naravno ne u ovakvim mislima. Tako da ja nisam protiv eura, niti sam, ali nisam isto tako na način da mi jednostavno smanjimo potrošnju. Pa pogledajte vi sada, mi nemamo ni plaće doktorima, ni ovima i tako da ne stvaramo uvjete za proizvodnju privatnog sektora. Hrvatska gubi narod. I što će vam onda euro kad za 5 godina zapravo nećete imati koga zaposliti? Da ih troši. Ja, ali to ja nisam zato kad ovi će obično moji kritičari će reći Ljubo bi sada bacao novac i financirao. Ne, ne financirati gluposti. Ja sam čak i nisam pobornik da mi ulažemo sada i u mostove, željeznice gdje nemamo ljudi, potrošnja se mora usmjeriti za poticanje domaće proizvodnje. A tu politiku nemamo. I to, ta politika ne dolazi iz Ministarstva financija, nego iz Ministarstva gospodarstva koja mora imati strategiju, cilj koje će djelatnosti razvijati, a nažalost od osnivanja samostalne Hrvatske države mi takvu strategiju nemamo. A kad gradite garažu, da ne kažem kuću, uvijek imate neki plan. A mi gradimo državu, gospodarstvo bez plana. Ali imamo zadane rashode, što bi rekao svaki ministar financija svake godine kad se donosi proračun, imamo zadane rashode. Ja, pa to sam, da, zadane rashode imamo, morate imati vojsku, samo morate povećati policiju i vojsku, imate zdravstvo, ljudi morate liječiti. Kaže se obrazovanje i budućnost, morate platiti učitelje, pa pogledajte vi kakva je situacija. Znači, država ima svoje fiksne troškove, plus Hrvatska ima jednu od najdužih granica u odnosu na svoj teritorij zbog oblika. Morate čuvati granicu, to su fiksni troškovi države. Tako da naši troškovi, javni rashodi nisu velike zbog nečije gluposti političke, nego zbog strukture i oblika Hrvatske države i hrvatskog stanovništva. A kad gledate koliko imamo liječnika, učitelja po glavi stanovnika, tu spadamo među lošije zemlje u Europi. Govorili smo dosta o turizmu, utjecaju na turizam. Idemo pokušati sada malo pobliže objasniti kakav je odnos hrvatskog i italijanskog gospodarstva kada govorimo o ovim nekim djelatnostima, o nekim tvrtkama koje posluju, koliki je tu udio i koliko se tu može očekivati taj negativni utjecaj. Opet govorim, ako izdvojimo turizam koji će biti najveći utjecaj, zato to. S druge strane, mi imamo sreću što nismo previše uključeni u te trgovačke svjetske tokove. Recimo, udio izvoza u Hrvatskoj ukupnoj proizvodnji ili 25% od ukupne proizvodnje Hrvatska izvozi. Ove zemlje veličine Hrvatske koje su razvijene, one izvoze preko 60%. Slovenija je jedna od tih koja je preko 60% izvozi, a Srbija koja je manja razvijena od Hrvatske, ali raste puno brže nego Hrvatska. Srbija je prošli kvartal rasla 6,2%. Imaće preko 4,5% rast gospodarstva. On ima preko 40% udio izvoza od svoje proizvodnje. Što se tiče same Italije, nama je najveće izvozno tržište, robno tržište, pa i turističko, u ovom slučaju robno je Italija. Negdje oko 2 milijarde eura od 15 milijarde eura. Najveće uvozno tržište je Njemačka. Najviše uvozimo iz Njemačke, najviše izvozimo u Italiju, pa u Njemačku, pa mislim da je treća Bosna i Hercegovina, onda tako Austrija. Tako da je nama Italija najznačajnije tržište. Ali, ako gledamo robno tržište, ako roba ne ode ovaj tjedan, onda će izgubiti prevoznik ovaj posao. Ali i kad gledamo gubitak prevoznika, on je izgubio taj posao, ali nema ovih drugih troškova, goriva, nafte i tako dalje. Tako da ne smijemo gledati njegov gubitak od 10.000 kuna prevoza, da mu je to čitavi gubitak, jer za tije 10.000 nije platio troškove, recimo goriva ili cestarine, kako se to kaže. Tako da možemo reći, sada usporen izvoz koji se dolazi zbog tih ograničenja prevoza, on se može dijelom nadoknaditi u mjesecima
mjesecima, narednim mjesecima, ako se situacija olakša. Zato se vraćamo na onaj prvi moj okvir. Moramo vidjeti da li će ovo sve skupa završiti, da li će pik vrhunaca, epidemije ili pandemije sada, biti do kraja trećeg mjeseca. Ako je bio do kraja trećeg mjeseca, onda ne isporuke hrvatske robe Italiji, ako nije pokvarljiva roba, riba i tako nešto, onda bi se mogao nadoknati u sljedećim mjesecima. Ali opet kroz 12 mjeseci to se dosta može dobro poravnati. Baš sam gledao noćas i jutros što Kinezi rade, oni već imaju plan. I sad kako epidemija ide dolje, oni imaju strategije kako nadoknaditi ova dva mjeseca ovi pada i zatvaranja proizvodnje. I Kina su u tom slučaju ono što ne može se nigdje u svijetu, u zapadnim zemljama napraviti. Kina to može napraviti. Ona može i povećati radno vrijeme, ona može emitirati novac kako hoće, može donijeti nekako kako misli da treba, što u zapadu baš i nije tako. Tako da se u ovom slučaju Kina pokazuje kao jedna najčvršće organizirana zemlja u provođenju ovakvih emergency, ovakvih izvanrednih situacija. Vidjeli smo znači da svaka zemlja neka bolje, neka gore se nosi sa posljedicama koronavirusa. Jutros je premijer Andrej Plenković pred ministrima vanjskih poslova govorio o tome kako Hrvatska se nosi sa problemom koronavirusa i kako to utječe na naše gospodarstvo, pa predlažem da poslušamo sada i tu izjavu. To je epidemija koja ne poznaje granice. Moramo se jako koordinirati, uskladiti naše aktivnosti. Kao što je Hrvatska zapravo zauzela integrirani politički odgovor na krizu i mehanizam izgradila. Odmah od početka smo pojačali dinamiku tog procesa. Imali smo dva izvanredna vijeća za zdravstvo. Naš ministar je otišao u Italiju za poseban sastanak zdravstvenih ministara sa susjednim zemljama. Bio je povjerenik Kyriakides tamo. Mislim da je činjenica da na europskom kontinentu je Italija postala jedna od zemalja u kojima je brzina širenja virusa, a i smrtnost najveća. To je nešto što bi nas trebalo staviti u pripravnost. Siguran sam da će vas ministar obavijestiti kako se oni nose s tom krizom. Mislim da u jednom trenutku moramo pažljivo analizirati moguće posljedice financijske, gospodarske, turističke aspekte za mnogo naših zemalja. Naš ministar financija imao je razgovore telefonom sa Marijom Sertenom, ministrom financija i drugim ministrima financija u srijedu, kako bismo procijenili prve moguće mjere politika koje bismo mogli poduzeti, kako bismo ublažili negativne posljedice. Mislim da je politika moje vlade bila prvo da budemo potpuno transparentni, da na vrijeme uključimo sve službe, to smo učinili, kako bismo reagirali na razuman, trijezan način, a da ne stvaramo paniku u društvu. Mislim da smo u tome uspjeli. Do sada smo uspjeli izolirati 11 slučajeva u tri različita grada, u Zagrebu, Rijeci i Varaždinu. Svi su u žarištima su međusobno povezani ljudi. Do sada smo uspjeli obuzdati ta žarišta, ali moramo ostati budni. Siguran sam da u dobroj vjeri vaše vlade rade isto. Čuli smo dakle premijera Plenkovića. Neki opći dojam jeste da je Hrvatska izuzetno dobro reagirala. Je dobro. Ja sam to od početka hvalio. Bila je smirena, organizirana i govorili su ljudi koji su očito za to osposobljeni, kompetentni i možda u početku je bila malo proizvodnja način, dobro, to je nesnalaženje proizvodnje panike, ali zapravo se smirilo. Ja bih rekao jednu drugu stvar generalno. Kad gledamo ovdje, ovo poslije sa pandemije, znači globalni problem koji se nosi kao posljedica globalizacije, a to znači da se može proizvoditi bilo gdje u svijetu, prodavati bilo gdje u svijetu, da su ti proizvodni lanci povezani, što se zove global value chain ili tako nešto. I to je diglo svjetsku ekonomiju. I to je diglo probitak ili profit
neki institucija ili osoba ili poduzeće u svijetu. I problem je taj što je zapravo ekonomija postala globalna, a nema globalna ministarstva financija koje bi oporezivalo te profite koje se ostvaruju zbog tog globalnog poslovanja. Imamo nacionalno. Ali problem u svijetu zato što te multinacionalne kompanije zapravo ne možete ih loviti. Oni su globalne, nisu više multinacionalne. I sad kad gledate troškovi koronavirusa i sličnih pandemija, epidemija, pripadaju nacionalnoj državi. Mi ovdje vidimo jednu situaciju u Italiji, jednu situaciju u Hrvatskoj, Njemačkoj i tako dalje. Makro su ti proizvodni lanci povezani, ali profit ili oporezivanje ili doprinos društvu od dobitka tih proizvodnih lanaca pripadaju nekom. Možda više Italiji, manje Hrvatskoj, ali u stvari nema globalne institucije, nema, da tako kažem, globalnog ministarstva financija ili ministra koji što sad nas zvali ste gospodina, izjavu smo gledali gospodina Marića, koji sad govori o hrvatskim financijama. Što će napraviti Talijan koji će zapravo, može se prenijeti kod nas i prenosi se kod nas iz Italije. Hoću reći, ovo je isto jedna poruka korone, da zapravo ovaj svijet koji funkcionira super u ekonomskom smislu sa u svijetu i proizvodi veliki rast svjetskog gospodarstva, da zapravo nemamo instituciju koju će to, da tako kažem, malo oporezovati, da skupimo prihode, da imamo globalno rješenje za ovakve situacije. Sad nema globalnog rješenja. Amerika ima jedan pristup, Kina ima drugi pristup, Engleska treći, Italija četvrti, Hrvatska peti, u Srbiji vidimo čak i teško i priznaju da je korona neki novi specijalni virus, ali zapravo smo svi povezani. I to je sad nedostatak taj globalizacije, zapravo što imamo globalnu proizvodnju, a nemamo globalnu raspodjelu ili kako se preventivne mjere, kako spriječiti takve situacije, ne imamo takve institucije. I Svjetska zdravstvena organizacija je vrlo dobra. I čak je ona djelovala čitavo vrijeme smirujući i organizirano, ali to ne može zamijeniti u nekom smislu ni Svjetsko ministarstvo zdravstva, niti Svjetsko ministarstvo financija koje bi to financirao. A imamo li i globalnu opasnost od nove recesije zbog koronavirusa? Ne, nemamo. To je ovo što sad pričaju, mislim, to je malo duže zahtjeva objašnjenja. Ovo što sam malo prije rekao, ako izgubimo jedan mjesec 7%, to na ukupnom godišnjem nivou ne znači nešto puno i može se nadoknaditi. Imate drugu stvar koja se pojavila u medijima, neki dan je bilo po svim naslovnicama, hrvatska poduzeća pala 6 milijardi kuna zato što recimo imali ste 1000 dionica neke poduzeća koje koštaju 100. I sad se 3-4 dionice prodaju po 90, onda sve one neprodane dionice se smanjuje se cijena sa 100 na 90 i sad se tu izgubi neki milion. Ali iako nisu trgovani. Ili kad gledamo sada svjetske burze i Dow Jones američki, taj najjača burza što se tiče, ona padne u jednom trenutku 5%, a sutra se vrati 6%. Znači, ovi temeljni pokazatelji svjetskog gospodarstva od 2015. do 2018. čak i 2019. su najbolji u povijesti. Nikad nije bila veća proizvodnja, nikad nije bila veća zaposlenost, nikad nije u svijetu bila manja nezaposlenost, kamatne stope su nula i cijena nafte je nikad manja u povijesti. Ne sada, zadnjih 4-5 godina i svijet uspostavio te globalne lance i proizvodnje i trgovine. Tako da u toj svjetskoj realnoj ekonomiji ne vidimo velike balončiće. Ima mali balončića koji prsnu, ali nema tako velikog balona koji bi mogao napraviti štetu kao 2008. Su ljudi zaposleni, primaju plaće i tako. I sad ima još jedno samo da kažem. Kaže, Švicarska će usporiti sa rast 1,5 na 1%. Ali postaje se odgovor, zašto Švicarskoj uopće treba rast kad ima 45 tisuća ili 50 tisuća eura po glavi stanovnika proizvodnju? Čemu više? Trebali joj taj večer. Ali recimo Hrvatskoj ako ima 10 tisuća eura po glavi stanovnika, Hrvatskoj treba rast od 5, 6, 7%, a Švicarskoj, Njemačkoj, Nizozemskoj, Norveškoj apsolutno rast ne treba. Svaki sljedeći rast kvari, nanosi štetu društvu i prirodi. I zapravo morate sad malo dublje zagrebati u prirodu, morate privući druge ljude, onda stvarate ove socijalne, društvene, tako sociološke probleme, psihološke, imate te negativne efekte onda kroz nekoliko godina na ekonomiju. Tako da korona ovaj zapravo je
trebalo je malo prosvijetliti, da u miru stanemo na lupu i pogledamo kako svjetska ekonomija i politika funkcionira. Osim koronavirusa, postoji i potencijalna opasnost od nove migrantske krize. Vidimo što se dogodilo na tursko-grčkoj granici i da je zapravo konstantna ta prijetnja turskog predsjednika da će otvoriti granice prema Europi. Situacija je bitno drugačija nego 2015. Ja. godine. Kako i na koji način ova sad situacija može utjecati na europsko gospodarstvo? Pa, ovisi sve od politike. Znači, sami ste rekli, struktura, da tako kažem, situacija je sad različita od 2015. gdje su neke zemlje u Europi, prije svega Njemačka, bile voljne primiti preko milion emigranata ili njima migranata, i oni su imali tu koliko tajnu, manje javno, više tajnu pristup politiku emigracije, gdje njima nedostajalo radnika, tako da su i znali što se radi sa djecom, muškim, ženskim, zaposlenost, nezaposlenost. Sad je situacija drugačija i politička u Njemačkoj, vidimo kako se dogovara. I ukratko, stav Europe sasvim drugačiji, znači treba se primjenjivati potpuno šengenski sporazum, ne može se ući na divlji način, da tako kažem, u Europsku uniju. Sad je to drugačije. Inače, to je per se geopolitički problem koji se ne može riješiti na granicama Europske unije, nego se može riješiti u njegovom izvorištu, ali tu se već igraju igre koje nisu, ne ovise samo o Europi, Rusiji i Turskoj, nego šire. Ovise u ovom slučaju i od Americi, koja je dominantni igrač na svjetskoj političkoj sceni, ovise indirektno i o Kini. I sad kad pogledamo situaciju, samo rat između Kine i Amerike, što se sve događa u Hong Kongu, što nije samo inicijativa tamo neki nezadovoljni sa ljudskim pravima i tako dalje, ali pogledamo da je i postoje trgovački rat između Kine i Amerike, da Amerika sklapa najveći ugovor sa Indijom, a uvijek su Indija i Kina u jednom dinamičkom odnosu, da tako kažem. Druga stvar, što je opet geopolitički, Amerika sklapa ugovor sa Talibanom u Afganistanu, znači ona vodi politiku okruživanja Kine s jedne strane, i Kina je njoj sada takmac u dominaciji sljedećih 50 godina, i Amerika vodi sada ovu politiku na koju stranu će se prikloniti različite zemlje svijeta, i u tim zemljama najveću ulogu ima Europa. A sad znamo, svi ovi ratovi, prva žrtva rata su ljudi i prva posljedica rata su izbjeglice. E sad, da li su ove izbjeglice sve, smo zaslijepljeni sa ratom u Siriji, a vidim da u Siriji u jednom trenutku surađuju Amerikanci i Rusi, pa Rusi i Sirici, pa Rusi i Turci i tako dalje, i da su u drugom situaciju kad se postigne jedan cilj, ti se odnosi mijenjaju. Sve skupa je zapravo ove izbjeglice su posljedica ne samo klimatskih promjena, što je Sjeverna Afrika i ono Afričko proljeće, nego i klimatske promjene subsaharske Afrike. I s druge strane, najdirektno je ti geopolitički preslagivanje na svijetu, tako da rješenje i zaustavljanje emigranata na granicama će biti vrlo teško i prekršće se ako se bude zaustavljalo ljudska prava, i ti ljudi nisu krivi, a rješenje se nalazi ne samo u Siriji, nego zapravo dva koraka i prije Sirije. Sirije može isto tako žrtva političkog prestrukturiranja političke karte svijeta koja je napravljena 45. godine, a sad su se okolnosti promijenili. Japan, Njemačka su jake, 45. su bili nula, Kina je bila 0,45. godine, danas je jaka, i svako traži sada svoje političko mjesto na političkoj karti svijeta, a iza te njihovog traženja stoji njihova ekonomska snaga. A ekonomska snaga je prvi korak do vojne snage. A ekonomska i vojna snaga daje vam političku snagu i vi sad želite svoju političku poziciju koja odgovara vašoj, da tako kažem kratko sa moje točke ekonomista, ekonomskoj snazi vašeg društva, vaše zemlje. I tako da je jedna od tih posljedica je zapravo su migracije. Gospodine Jurčić, hvala vam puno na ovom razgovoru, evo što ste nam pojasnili i neke globalne trendove i ovaj utjecaj koronavirusa na hrvatsko gospodarstvo. Hvala na pozivu.